Pozdrav i dobrodošli. Jedna stvar koju svako od nas zasigurno mrzi je ona. Sjedneš u auto, ključ u bravu, okreneš ga, a ono ništa. Motor ni da se javi. Ili Anlaser vrti i veselo verbla, ali auto ne bi upalio ni za lijek. Bilo kako bilo, ti u tom slučaju ne ideš nigdje, nego ostaješ gdje već jesi i razmišljaš u čemu je problem. A to je upravo ono što ćemo probati ustanoviti u ovom videu. Pa idemo redom. Realno govoreći, auto može ne paliti iz mnoštva razloga, što ponekad otežava dijagnozu i pronalazak kvara. No ako pažljivo promotimo što se događa kada okrenemo ključ, osim naravno što auto ne pali, možemo značajno smanjiti listu potencijalnih uzroka. Dakle, prva mogućnost je da okrenemo ključ i apsolutno ništa se ne dogodi. I kada malo bolje pogledamo, vidimo da je naš auto u potpunosti mrtav, to jest da ništa ne radi. Ni instrument tabla, ni unutarnje osvjetljenje, ni radio, ništa. Jasno ko dan, nema struje, što će nam automatski sugerirati da je akumulator prazan. I mada je ovo sasvim siguran uzrok, nećemo odmah ići brže bolje kupovati novi, jer uvijek postoji mogućnost da je glavni osigurač pregorio. Umjesto toga, ako imamo multimetar ili prob lampu, možemo s time prvo provjeriti akumulator, koji ako je pun i ispravan će davati oko 12,5 volti. Ili ako imamo prob lampu, jedino što ćemo vidjeti da li svijetli ili ne svijetli. S druge strane, može nam se dogoditi sljedeće. Damo kontakt, uredno se popale sve lampice na instrument tabli kao inače, ali kada okrenemo ključ do kraja da bi pokrenuli motor, opet se ništa ne dogodi. E sad, ovdje su 4 izgledna uzroka, s time da je neispravan, to jest potrošen uložak kontakt bravice jedan od njih. Naime, ono što se dogodi je da se limeni kontakti unutar nje, koji provode struju ovisno u kojem je položaju ključ, pohabaju. To stvori luft koji je dovoljno velik da spriječi električni tok, s time da se zub od paljenja motora najčešće prvi potroši. Zatim, u mnogim autima moramo stisnuti kvačilo da bi uopće mogli upaliti motor. Ovo je napravljeno tako da bi se spriječilo da slučajno ne pokrenemo auto dok je u brzini, što može biti jako opasno. Slično je kod auta sa automatskim mjenjačima, koji moraju biti ubačeni u park prilikom paljenja, a kod nekih je potrebno istisnuti kočnicu. E sad, kompjuter motora provjerava da li je sve ovo tako pomoću senzora, to jest mikroprekidača, koji su montirani iza papučice kvačila ili kočnice, te kod automatika kraj ručice mjenjača. I ako neki od tih senzora je neispravan, motor neće paliti jer misli da nismo stisnuli kvačilo, to jest ubacili u park. Još jedna mogućnost je imobilizator, to jest kod ključa, ako ga auto ima, a većina iole novijih i ima. Jednostavno, ključ u sebi ima čip s kodom, dok u samoj bravici imamo čitač koji provjerava da li taj kod odgovara onom upisanom u kompjuter motora. I ako nisu isti ili ako čitač ne uspije naći kod u ključu, kompjuter neće htjeti upaliti motor. No u ovom slučaju će se u većini auta upaliti lampica u obliku ključa na instrument tabli. Uz to, problem može biti i u neispravnom Anlaseru ili njegovoj instalaciji. Anlaser je u biti obični jednosmjerni elektromotor, te je sklon kvarovima karakterističnima za njih. Osim što se može dogoditi da ne reagira, Anlaser može biti zablokiran, što će u većini slučajeva uzrokovati da se tabla i osvjetljenje u autu u potpunosti zatamni i pogasi dok okrećemo ključ i pokušavamo upaliti auto. A u nekim slučajevima Anlaser se može i početi dimiti od pregrijavanja, što očigledno nije bezazleno. E sad smo već došli do onih situacija u kojima se nešto događa kada okrenemo ključ i probamo upaliti motor. Prva mogućnost je da čujemo Anlaser kako se vrti, ali puno sporije nego inače. Ili umjesto uobičajenog zvuka Anlasovanja, iz motornog prostora se čuje nekako brzo i oštro kliktanje. U oba slučaja problem bi najizglednije mogao opet biti u akumulatoru, koji je slab i nema dovoljno struje da bi okretao Anlaser. Najjednostavniji način da utvrdimo da li je to tako je da auto spojimo na punjač, kablove ili džamper, te ako pali normalno, akumulator je loš. Nadalje, može se dogoditi da okrenemo ključ i čujemo neobičan zvuk, kao da se nešto vrti jako velikom brzinom ili nekakvi zupčanici melju pod haubom. Ovo se događa kada se Anlaser, odnosno njegov zupčanik kojeg se često naziva Bendix, ne uzubi sa zamašnjakom, nego umjesto toga vrti u prazno i zubi preskaču. Uzrok ovome je gotovo uvijek solenoid koji aktivira mehanizam pomoću kojeg se Bendix pomiče da bi se uzubio sa zamašnjakom. I u konačnici možemo imati situaciju kada auto zdravo i snažno verbla, ali neće nikako da upali, pa čak ni za trenutak. Postoji više razloga zbog kojih se ovo može dogoditi, a da bi ih bolje razumjeli, a samim time i lakše ustanovili uzrok, moramo objasniti sljedeće. Da bi uopće upalio, bilo koji benzinski motor treba 3 osnovne stvari. Gorivo koje će se pomiješati sa zrakom koje ulazi u motor, kompresiju koja će to stlačiti na dovoljan tlak
i iskru koja će u konačnici tu komprimiranu smjesu zapaliti. Ako jedno od ovog nedostaje ili se ne pojavi u točno određenom trenutku, motor neće upaliti. Kod dizela je situacija nešto jednostavnija jer nemamo svječice tj. iskru, već ubrizgano gorivo ujedno služi i za samo zapaljenje smjese. S tim na umu idemo vidjeti zašto se ovo najčešće događa. Prvo, ako svječice nemaju iskre, jedan od mogućih uzroka, ali samo kod onih auta koji imaju razvodnu kapu, je bobina jer imaju samo jednu. I ako ona prestane raditi, motor nikako neće upaliti. Druga mogućnost je neispravan senzor radilice jer dok on ne da signal, kompjuter motora neće aktivirati ni bobine ni injektore. U tom slučaju, osim što neće biti iskre, nećemo imati ni gorivo, što nas dovodi do sljedeće izgledne mogućnosti. Neispravna pumpa goriva u rezervaru. Jasno, ako ona ne radi, ni motor neće dobivati gorivo sa svim predvidljivim posljedicama. S druge strane, ništa bolje nije ni ako je previše goriva, jer će to presaugati motor. Ovo se najčešće događa ako injektori cure, to jest flisaju, pa kada ugasimo motor, oni, da tako kažem, potope cilindre. To najčešće dovodi do toga da motor teško ili nikako pali kada je topal, mada inače dobro radi. U konačnici imamo zadnju nepoznanicu u našoj jednadžbi, zrak, to jest kompresiju. Za početak, ako motor ne dobiva dovoljno zraka, klipovi u motoru neće ni imati što za stlačiti. Ovo se može dogoditi ako je motorić ler gasa ili zaklopka gasa, ovisno o tome šta auto već ima, zaštopan i prekriven naslagama čađi iz korenog ulja. U ovom slučaju auto bi mogao teško ili nikako paliti, osim ako malo stisnemo gas, te će se vjerojatno i gasiti u vožnji. Opet, kao i s gorivom, nećemo imati sreće ni ako je previše zraka, što se događa kada usisna grana ili crijeva između nje i MAF senzora ne brtve u potpunosti. I još jedna stvar. Dizel motor, ako ima slabu kompresiju i loše grijače, će po zimi teško, a nerijetko i nikako paliti jer neće moći postići temperaturu samozapaljenja smjese. I eto, to bi bili najčešći razlozi zbog kojeg auto neće da upali. Barem oni koji sam se ja mogao sjetiti, pa ako sam nešto zaboravio, svakako pišite dolje u komentarima. Nekome će ta informacija zasigurno dobro doći. Uglavnom, nadam se da je ovaj video bio koristan, te ako je, svakako se pretplatite na kanal i puknite like. Vidimo se!